Evo, poštovani gledalci, nalazimo se na licu mjesta. Znači, uspio sam doći iz Irske i prijeći toliki put da bi donaciju koju ste vi dali zajedno sa mnom u mojoj organizaciji, mojih prijatelja, da lično uručim ljudima koji su nastradali u ovoj elementarnoj nepogodi. Mjesto gdje se nalazimo je Horozovina Efendija, Paraći, tako? Paraći. Mjesto je Paraći, jedan od mojih sagovornika je tu, koji je nažalost izgubio kuću, ali uz pomoć nas prijatelja iz cijelog svijeta, on se neće osjećati usamljeno i tu smo da mu pomognemo koliko možemo. Kako, samo da se predstaviš. Ja sam Mehmed Alija Mehmedović, koji sam ostao bez kuće. Nažalost, nema je nikako, ona je skroz u zemlji potonula sravljena. A ove dvije su ostale tu, to su te tri kuće koje su apsolutno stradale i u njima sve. Ni garderobe niko nije uspio iznijeti. To je to. Evo, može se vidjeti ovdje kuća. Evo, ja ću ovako 250 eura ovom gospodinu da dam u ime naše zajednice i u ime svih nas u Irskoj, bez obzira ko smo, šta smo, nacionalna ili vjerska opredjeljenost. I ovom prilikom bi se svima vama htio da zahvalim za ovu donaciju, odnosno ovo je samo jedan dio donacije, da se razumijemo. Ja idem sad od porodice do porodice, ne znam da li ću uspjeti sve da zabilježim, ali tu sam, znači, lično da uručim svima onima kojima je potrebno direktnu donaciju u ruke, bez ikakvih ostalih organizacija, znači direktno iz ruke u ruku. I znajte da će sva vaša donacija da bude dostavljena u prave ruke. Evo, tu nam je Efendija koji predstavlja ovaj dio, ovaj ovdje džemat, pa može i on da kaže koliko porodica imamo, prioriteta i tako dalje. Pa eto, šta bih rekao, prvo zahvaljujem se vama koji ste došli, evo, prevalili tako veliki put iz Irske, kako rekao ste, a i tu ste, da kažem, blizu naši sugrađani Zukovija, kako reče ovaj. A ja sam inače Efendija i poreklom sam iz Donjeg Hrasta, Mamer Efendija Bukvarević, i ovdje sam uz ovaj narod, evo, može me medalija potvrditi, jer ako se niko neće pobrinuti za svoj narod, pa makar nek tu Efendija se pobrine. Tako. I nek ima negdje zabilježeno gdje mu je narod iselio, ako je otišao u Kalesiju, ako je otišao na Međaš, u Vukovije, nebitno, u Tuzlu, Žvinice, da Efendija zna da stupi u kontakt, ako je bilo šta potrebno toj porodici koja je iselila i bila primorana da iseli sa Horozovine iz ovog mjesta Paraća, zbog ovih poplava, klizišta, nepogoda koji su nas pogodili. Evo, Efendija, po vašem spisku koliko otprilike imamo po mom spisku, evo. Dakle, Mehmed Alija je ovdje iz Paraća i još dvije kuće su nastradile, dvije porodice se morale seliti kod svoje familije i rodbine. Tako je moralo biti od dragog Boga. Međutim, na Horozovni imamo tamo 8 kuća koje su potpuno uništene. Mjesto jasno, tamo ćemo vam isto pokazati, vidjećete užas, strahota, Boga mi. I mogu reći da sve te porodice sam divene, hvala oružanim snagama u Dubravnom kasarnu, imaju sve, ne fali im ništa, ali pomoć stiže iz dana u dan, da kažem iz sata u sat, eto, malo se ne. Dobro, maso. I oni su dole bezbjedno smješteni, pa evo i njih ćemo obići ako Bog da kasnije. Hoćemo, i to ćemo da zabilježimo, a idemo dalje na drugu lokaciju. Može. Sad.